Masaža prsiju radi se na sljedeći način, da se stave ruke na djetetova prsa i lagano krenete prema djetetovim ramenima, pa u stranu i ponovno idete u početni položaj i ovdje u ovom slučaju pokret ne prekidate. Znači, možete staviti čak i nekakvo ulje za masažu, da vam bude ovaj pokret lakši. Međutim, uvijek se koriste ona ulja koja inače koristite, znači za njegu djeteta. Stave se ruke ovako na sredinu, lagano se krene prema ramenima, pa u stranu, kao da radite jedno malo srčeko, recimo. To i to. Ne se ljutite. Masaža trbuha se radi na sljedeći način, da možete masirati dijete tako da stavite lijevu ruku na pupak ukoliko ste dešnjak, a sa desnom rukom radite lagano krugove u području trbuha i idete u smjeru kazaljke na satu. Znači od lijeve strane prema desnoj. Kada dođete tu do kraja, onda odignete ruku i krećete iz početka. Lagani pritisak mora postojati, znači nije da samo gladimo, nego masirate onim pritiskom kako bi i vama odgovaralo da vas neko masira. Znači radi se u smjeru od lijevog prema desnom, jer je i to smjer naše probave, odnosno naših crijeva, pa se radi i masaža trbuha u tom smjeru. Trbuh možemo masirati i na sljedeći način, da radimo pokrete masaže, da masiramo trbuh od gornjeg dijela prema donjem i naizmjenično mijenjamo ruke jednu za drugom. Uvijek treba pripaziti da vaša ruka mora biti oblikovana baš prema djetetovom trbuhu, dakle da nema nekakvog mjesta između, nego da baš prijanje uz trbuh kako bi ta masaža bila dobra.